Gospodine Buntić, hvala lijepo što govorite za Dnevnik televizije Herceg Bosne. Hvala vama i lijep pozdrav svim gledateljima Radio televizije Herceg Bosne. Evo, prije svega čestitke na ovom uspjehu. Imali ste preko 3000 glasova. Pretpostavljam da se već 3-4 dana nakon izbora islegli dojmovi. Kakav je vaš komentar? Pa komentar je, odnosno najbolji komentar je izborni rezultat gdje sam nadmoćno odnio pobjedu preko 50% osvojenih glasova. A također i lista za općinsko vijeće gdje imamo minimalno 10 od 25 vijećnika i sa našim koalicijskim partnerima imat ćemo stabilno vijeće i lakše kasnije raditi. Što je prvi korak koji ćete vi napraviti kao načelnik općine Tomislavgrad? Pa prvi korak je naravno sjesti sa svim političkim akterima u općini Tomislavgrad i razgovarati i pokušati stvarati suradnju i naravno nakon preuzimanja dužnosti i dolaskom u općinu također sjesti sa svim djelatnicima općine i vidjeti s kim će se moći raditi i formirati tim koji će provesti sve ove navedene projekte koji su navedeni u mom predizbornom programu, izbornom programu. Dakle, vi ste se u svom izbornom programu nekako najviše dotaknuli dvije točke. Jedna od njih su bile, dakle, pomoć možda mladim obiteljima, zadržati one koji su ovdje ostali i stvaranje poduzetničkog inkubatora, s druge strane razvoj poljoprivrede. Što konkretno planirate napraviti na ova dva polja i kada počinjete s tim? Pa ono što sam ja u kampanji stalno naglašavao, da su teme svakog društva obitelj, odnosno mladi i njihov ostanak. Pa na osnovu toga uz dosta tih projekata, jedan od njih je planirani poduzetnički inkubator za mlade poduzetnike koji žele samostalno stvarati i raditi, gdje bi im se osigurao prostor, infrastruktura i savjeti financijske, ekonomske i pravne da bi pokrenuli vlastite poslove. A tu ne zaboravljam naravno i sve naše gospodarstvenike i poljoprivrednike i općina će im biti maksimalno na usluzi, support i naravno u pisanju i pomoći u projektima. Što se tiče poljoprivrede? Što se tiče poljoprivrede, spomenuli smo stvaranje dodatnih obradivih površina, odnosno melioracija jednog dijela polja i ovo što sam već spomenuo, znači projekti, pretpristupni fondovi, grantovi, UNDP, EU for Business, EU for Agri, znači tu će općina ići maksimalno pomoći poljoprivrednicima. Evo, vi ste mlad čovjek koji je imao iskustva, uspješnu karijeru, imate iza sebe, vodili ste dakle jednu tvrtku ovdje u Tomislavgradu, drugu u Livnu. Nemate političkog iskustva, odlučili ste se ipak okušati u politici koja nekad zna biti i prljava i okrutna. Neću pitati bojite li se, jer vjerujem ne bojite se, ne biste se u ovo upustili, ali je li ovo veliki izazov? Ovo je veliki izazov, ovo je novo okruženje, ali smatram da sa svoje 33 godine iskustvom u velikim sustavima i radu s ljudima mogu raditi i napraviti pomak u općini Tomislavgrad i rekli ste nemam toliko političkog iskustva i čak to ne smatram nekom velikom manom, jer do sada što sam vidio stari iskusni političari puno više priča, isprazne priče i demagogiju, a ja to ne želim biti kao načelnik jedne male općine kao što je Tomislavgrad. Hvala lijepo na razgovoru i puno uspjeha u radu. Hvala lijepo vama. Hvala.